imali mnoge dječje rođendane, ali jedan poseban tek će doći. Čekat ćemo ga sve do ponoći. Možda hašće, svijeće smo palili, svako dobro djelo pohvalili. Trudili smo se dobri biti. Jedan drugoga kao Isus ljubiti. Znamo da je Božić blagdan mira i najvažniji događaj cijelog svemira, jer Bog je tada postao dijete, da svi njegovu ljubav primijete. Želimo taj primjer slijediti, svaku zloću u nama pobijediti. Zato za ovaj Božić ne želimo stvari skupe. Važno je da se ljudi koji volimo okupe. Neka to možda i ne znamo reći, pa tražimo velike poklone u reći. Ali zagrljaj i poljubci trebamo i tu ljubav ničime zamijeniti ne damo. Koji jede i svi oni koji sada stoje u sebi. Želimo da znate da vas volimo, da se uvijek za vas u školi molimo. Zato vam srce puno radosti. Želimo Božić prepun blagosti. Pored jaslica i bora s darovima. Nek je sretan Božić!